Kiša je padala kao prokletstvo nad planinom Velebit, svaka kap teška kao olovni metak koji probada kožu i dušu. Maja je stiskala Markovo tijelo u svoje grudi, osjećajući kako joj se srce slama s každim njegovim tihim jecajem. Dijete je imalo samo 3 godine, a već je moralo svjedočiti razaranju svega što je nekada bilo sigurno. Kamenje je klizilo pod njezinim bosim stopanima, ostavivši krvave tragove na stazi koju je nekada poznavala poput svoje kože. Ova planina je bila njezin dom, mjesto gdje se udala za Ivana, gdje je rodila Marka, gdje je mislila da će odrasti u miru. Sada je postala grobnica njezine sreće, labirint od kamena i boli, koji ju je gonio dalje od svega što je voljela. Mama, studen je, prošapnuo je Marko protiv njezine kože, a njegov dah bio je topao kontrast hladnoći koja ih je okruživala. Maja je zagrizla usnu do krvi, pokušavajući zadržati suze koje su prijetile da je slome. Nije smjela plakati pred njim. Nije smjela pokazati strah koji joj je razarao srce poput lavine. Znam, anđele moj, odgovorila je, a glas joj je drhtao kao list na vjetru. Samo malo još, pa ćemo biti sigurni. Laž. Sve je bila jedna ogromna laž koja je pala iz njezinih usana lakše nego što je trebala. Nisu bili sigurni. Možda nikada više neće biti. Neprijatelji su je našli kad je mislila da je najsigurnija, kad je Marko spavao u toploj koljevci, a ona je sjedila pokraj vatre i vezla mu novu jaknu za zimu, koja nije trebala doći ovako rano, ovako okrutno. Vjetar je zavijao kroz planinske vijence poput duše koja traži mir. Zvuk je bio drevni, kao da sama planina oplakuje tragedije koje je svjedočila kroz stoljeća. Maja je osjetila kako joj se koljena klanjaju, kako snaga napušta njezino tijelo poput vode kroz raspukle dlanove. Bila je gladna 3 dana. Pila je samo kišnicu koju je hvatala u svoje spojene ruke, dijeleći svaku kap s Markom. Gdje je tata? Pitao je Marko, a njegov glas bio je tako malen u ogromnosti planine. Maja je zatvorila oči, osjećajući kako joj se svijet vrti oko nje. Ivan. Njen Ivan, koji je imao ruke kao topli hleb i smijeh, koji je mogao rastjerati najcrnje oluje. Ivan, koji sada leži pod zemljom, sahranjen brže nego što je stigla reći s Bogom. Tata čuva nebo, odgovorila je, a riječi su joj pale poput kamenja s jezika. Gleda nas odozgo i vodi nas sigurnome mjestu. Staza se proširila u malu čistinu, okruženu visokim smrekovima, čiji su vrešci šaptali drevne tajne. Tu je vidjela ruševine, ostatke stare pastirske kolibe koje je planina polako vraćala sebi. Zidovi su bili napukli, krov utonuo, ali bilo je to sklonište. Nešto što je moglo sačuvati ih od noći, koja se približavala poput crne zvijeri. Dok je koračala prema ruševinama, Maja je osjetila težinu svih odluka koje je morala donijeti u tako kratkom vremenu. Napustiti kuću, ostaviti Ivanove stvari. Uzeti samo ono najnužnije, dijete, malo novca sakrivenog u madrazu, Markovu najdražu igračku, jednu fotografiju na kojoj su svi skupa bili sretni. Sve ostalo, svi snovi, svi planovi, sva ljubav koja je trebala trajati vječno, ostalo je iza nje kao dim koji se raspršuje na vjetru. Ovdje ćemo se odmoriti, rekla je Marku, spuštajući ga na suhi dio poda. Dijete je odmah posegnulo za svojom igračkom, malim drvenim konjićem, kojeg mu je Ivan isklesao za prvi rođendan. Maja je gledala kako Marko gladi konjića malim prstima, kako mu šapće neke svoje dječje tajne i srce joj se ponovno slomilo. Vani je kiša jačala, udarajući o ostatke krova poput bezbroj malih čekića. Zvuk je bio monoton, umirujući na neki čudan način, ali je također prikrivao sve ostale zvukove koji su mogli doći iz mraka. A Maja je znala da mrak krije opasnost. Znala je da ju traže, da neće stati dok je ne nađu. Sjedila je u kutu ruševine, privlačeći Marka bliže sebi, osjećajući kako joj se tijelo odupire umoru koji ju je držao poput okova. Mišići su joj gorili od naporna penjanja, ruke su joj bile ogrebane od kamenja, a stopala krvava od oštrog tla. Ali fizička bol nije bila ništa u usporedbi s onom u njezinoj duši. Mama, kada ćemo kući? Upitao je Marko, oslanjajući svoju malu glavicu na njezino rame. Maja je pogladila njegovu kosu, osjećajući kako joj se grlo steže od potiskivanih jecaja. Možda nikada, mali anđele, prošapnula je u njegovu kosu. Možda sada imamo novi dom, ali gdje? Kako? S čim? Novac koji je imala trajat će možda tjedan dana, a zima se bližila. Planina je već bila hladna,
a temperature su padale svake noći. Marko je trebao toplu hranu, čisti krevetac, sigurnost koju je nekoć imao. Trebao je ono što mu je ona ne može dati. Kroz pukotinu u zidu uvidjela je kako se nebo zatamnjuje, kako se oblaci nakupljaju kao ratnici prije bitke. Oluja se bližila, a oni su bili na njezinoj milosti. Maja je zatvorila oči i pokušala se sjetiti molitve koju joj je baka učila davno, kad je bila mala poput Marka, kad je svijet bio jednostavan i pun čudesnih mogućnosti. Sveti Mihovile, anđele Božji, čuvaj nas od zla. Riječi su joj se gubile u šumu kiše i vjetra. Možda je Bog zaboravio na njih. Možda je prepustio da se sami bore s onim što ih je snašlo. Ili možda je to bio njegov način da ih testira, da vidi koliko mogu podnijeti prije nego što se predaju. Marko je zaspao u njezinim rukama. Tijelo mu se opustilo s povjerenjem koje joj je slomilo srce. Vjerovao je da će ga ona spasiti, da zna što čini, da ima plan. A ona je znala samo jedno, da mora opstati još jedan dan, još jednu noć, još jedan trenutak. Jer dok god diše, dok god se njezino srce kuca, ima nade za svog sina. Noć je pala kao crna voda preko planine, prinoseći sa sobom zvukove koje Maja nije mogla objasniti. Škrgut kamenja koji nije bio vjetar. Koraci koji su bili previše ritmični da budu slučajni. Šaptanje koje je moglo biti samo mašta umornog uma, ali možda i nešto više. Stisla je Marka čvršće, osjećajući kako joj adrenalin ponovno puni žile. Možda je došlo vrijeme za bježanje. Možda je došlo vrijeme za borbu. Ili možda je došlo vrijeme za predaju i molitvu, da će smrt biti brža od straha. Ali nešto duboko u njezinoj duši, nešto što je naslijedila od majke koja nikada nije prekidala bitku za svoju djecu, reklo joj je da ne smije odustati. Ne sada. Nekad je Marko trebao. Nekad je Ivan gledao s neba i čekao da se pokaže vrijednom ljubavi koju joj je ostavio kao naslijede. Kiša je nastavila padati, a Maja je nastavila čuvati, čekati, nadati se da će jutro donijeti nešto bolje od noći, koja je prijetila da ih proguta žive. U tami ruševine, dok se klela da će učiniti sve što treba da zaštiti svoje dijete, nije mogla ni zamisliti da je netko već krenuo njihovim tragom, ne da ih uništi, već da ih spasi od sudbine koja im je prijetila na ovoj planini, gdje su se sreća i tuga miješali poput kiše i krvi na kamenju pod njezinim golem stopalima. Poglavlje 2 noć je dišala oko njih poput žive stvari, svojom crnom plućima uvlačeći svaki zvuk i pretvarajući ga u šaptanje koje je Maja osjećala na koži. Tišina je bila preteška, gušila ju je poput mokre vune oko grla. U njezinim rukama Marko je spavao nemirno, mala prsa mu se dizala i spuštala u ritmu koji je jedini bio normalan u ovom svijetu prevrnutom naglavce. Kamena koliba oko njih krcala je kao da se prilagođavala noći, kao da je i sama živa stvar koja pamti sve one koji su tražili skrivanje u njezinim rukama. Zidovi su šapnuli priče o pastirima koji su ovdje čekali bure, o putnicima koji su se skrivali od razbojnika, o majkama poput nje koje su držale svoju djecu dok im se svijet rušio oko nogu. Maja je zatvorila oči i pokušala razlikovati zvukove noći. Vjetar koji je svirao kroz pukotine u kamenu. Kiša koja je polako prestajala, ali su kapi još uvijek padale s granja iznad njih. Daleko, vrlo daleko. Zavijanje kojeg vjerojatno nema, jer njezin stvara zvukove tamo gdje ih nema. Tamo gdje je strah gušći od zraka koji udišes. Ali onda je začula nešto drugo. Nešto što nije bilo vjetar, što nije bila kiša, što nije bilo rođeno iz njezine umorine i straha. Koraci. Oprezni, promišljeni koraci koji su se približavali kroz noć poput grabežljivca koji lovi. Maja je otvorila oči i osjetila kako joj se svaki mišić steže kao žica pod napetošću. Srce joj je počelo lupati tako glasno da je bila sigurna da će ga čuti tko god da dolazi. Stisnula je Marka čvršće, osjećajući kako mu se tijelo napinje u snu, kao da i on osjeća opasnost koja se bliži. Zvuk je prestao. Tišina se proširila oko njih poput crne vode, ali sada je bila drugačija. Nije bila prazna. Bila je puna čekanja, puna nečije prisutnosti koja je gledala, slušala, planirala. Maja je polako ustala, držeći Marka u rukama tako da mu glava počiva na njezinom ramenu. Dijete je mrmljalo nešto u snu, vjerojatno sanjajući dom koji više nije postojao, oca koji ga neće više nositi na ramenima. Krenula je prema pukotini u zidu, onoj kroz koju je gledala kako se nebo zatamnjuje, ali sada je sve bilo crno kao unutrašnjost zatvorenih očiju. I onda je vidjela. Sjena. Silueta među stablima.
Nepomična kao kameni stup, ali definitivno ljudska. Visoka, široka u ramenima, stajala je možda 30 metara od ruševine i gledala ravno u nju. Maja je zadržala dah, molila se da je to mašta, da je umor odigrao posao s njezinim očima. Ali sjena se nije pomakla, nije nestala. Bila je tu, stvarna kao njena strah. Tko god da je bio, znao je da su tu. Možda ih je pratio kroz planinu, možda ih je čekao da se umori, da se skloni negdje gdje će se osjećati sigurno. Možda je ovo bila past koju je postavila, past u koju je glupo upala s djetetom u rukama. Marko se probudio. Nježno, polako, poput latica cvijeta koji se otvara prema suncu koje nema. Otvorio je oči i pogledao je u lice, a u njima je vidjela nevinost koju je trebala sačuvati. Mama? Prošapnuo je, a glas mu je bio tanak kao nit pajčevine. Zašto ti srce toliko brzo kuca? Maja je shvatila da je dijete osjetilo njezin strah kroz kožu, kroz dah, kroz sve one nevidljive veze koje povezuju majku i dijete jače od krvi. Pokušala se nasmiješiti, ali osmijeh joj je bio nakazan, krhak poput leda koji se lomi pod nogama. Mama sanja loš san, Anđele, rekla je, a glas joj je drhtao poput lista pred olujom. Ali sada je sve u redu. Laž. Opet laž. Koliko laži može majka reći prije nego što se one počnu nakupljati kao kamenje na njezinoj duši? Sjena se pomakla. Korak prema naprijed. Sporo, promišljeno. Kao da testira njihovu reakciju. Maja je osjetila kako joj se koža nabora od straha koji je tekao kroz njezine žile poput otrova. Trebala je činiti nešto. Trebala je bježati, skrivati se, boriti se. Nešto. Bilo što osim stajati tu kao zec koji gleda u svjetlo koje ga hipnotizira prije nego što ga uništi. Tko je to, mama? Upitao je Marko, a njegovi mali prsti držali su se njezine bluze, kao da je to jedina stvar koja ga spaja sa sigurnošću. Nitko, dragi, odgovorila je, ali je njezin pogled ostao zakucana na siluetu, koja se pomakla još korak bliže. Samo sjena. Ali sjena je imala glas. Dubok, muštan glas, koji je rezao kroz noć poput noža kroz svilu. Vidim vas. 2 riječi. Samo 2 riječi, koje su joj zaledle krv u žilama. Glas nije bio grub, nije bio prijeteći na način na koji je očekivala. Bio je smiren, kontroliran, što ga je činilo još strašnijim. Bila je to vrsta mirnoće koju imaju oni koji ne sumnjaju u svoju moć, oni koji znaju da mogu učiniti što god žele. Maja je zastala, držeći Marka tako čvrsto da je dijete počelo žmuriti. Trebala je odgovoriti nekako, ali riječi su joj se sušile u grlu poput pijeska. Ne bojte se, nastavio je glas, a sjena se pomakla još bliže. Sada je mogla razabrati više detalja. Široku građu, dugačku kosu koja je padala preko ramena. Nešto što je mogla biti oružje u ruci. Nisam došao da vas povrijedim. Tko ste? Konačno je uspjela progovoriti, a glas joj je bio jedva glasniji od šapta. Što tražite? Tražim one koji su se izgubili u planini, odgovorao je, a u njegovom glasu bilo je nečeg čudnog, nečeg što nije mogla objasniti. Možda sažaljenje, možda nešto drugo. Tražim one kojima je potrebna pomoć. Mi ne trebamo pomoć, rekla je brzo, možda prebrzo da bi bilo uvjerljivo. Mi samo idemo dalje. Smijeh, kratak, ali nepodrugljiv, više tužan nego okrutan. Kuda ćete dalje, ženo? Zima dolazi. Planina ne prašta onima koji je podcijene. Maja je osjetila kako joj se koljena klanjaju. Znao je. Vidio je njezino stanje. Shvatio je da nema plan. Da je samo bježala nadajući se najboljem. I sad je tu pred njom. Možda spasilac, možda uništitelj, a ona nije znala razliku. Ne verujemo strancima, rekla je. A u glasu joj se čula bol godina, koja je provela učeći da vjeruje samo sebi i onima najblizima. Pametno, odgovorao je. U ovo vrijeme povjerenje je luksuz koji se skupo plaća, ali ponekad je jedina stvar koja stoji između života i smrti. Marko se ustremio u njezinim rukama. Njegov mali vrat se napeo dok je pokušavao vidjeti tko govori iz tame. Mama, on zna tatu, upitao je dijete, a pitanje je palo između njih poput kamena u vodu, šireći krugove koje Maja nije mogla kontrolirati. Tišina, duga, teška tišina tijekom koje je Maja čula svoj vlastiti otkucaj srca i Markov dah i negdje daleko zavijanje planine koja nikad ne spava. Možda, odgovorao je konačno glas iz mraka. Možda sam poznavao vašeg oca. Možda sam poznavao mnoge dobre ljude koji više nisu s nama. Maja je osjetila kako joj se svijet vrti oko nje. Kako je mogao poznavati Ivana,
Tko je ovaj čovjek koji govori zagonetkama i pojavljuje se u noći kao sanja ili noćna mora? Kako se zvao? Upitala je, a glas joj je bio tanak poput leda koji se topi. Ivan Novak, voljeni muž, dobar otac, hrabar čovjek koji je stao protiv onih koji su mislili da mogu činiti što god žele. Ime joj je palo u srce poput hladne vode. Znao je. Stvarno je poznavao njenog Ivana. Ali to je moglo značiti mnoge stvari. Mogao je biti prijatelj, mogao je biti neprijatelj, mogao je biti razlog zašto je Ivan mrtav. Vi ste... Počela je, ali nije mogla završiti rečenicu. Ja sam netko tko poštuje hrabre ljude i netko tko čuva njihove udovice i djecu kad oni više to ne mogu činiti sami. Sjena se pomakla još bliže, toliko blizu da je Maja mogla vidjeti obrisa jego lica, oštre crte koje su govorile o čovjeku koji je vidio mnoge bitke, oči koje su blistale u tami poput zvijezda koje probijaju oblake. Moje ime je... Počeo je, ali je Marko prekinuo. Ti si Alfa kralj, uzviknuo je dijete, a glas mu je bio pun čuđenja i straha. Mama priča priče o tebi. Maja je zaštala. Alfa kralj. Ime iz legendi, iz priča koje se šapću u brdskim selima, priča o čovjeku koji je živi mit, koji se pojavljuje kad je najpotrebniji i nestaje poput dima. Čovjek koji je i spasilac i sudac, ovisno o tome na kojoj si strani pravde. Priče se često mijenjaju kad putuju od usta do usta, rekao je. A u njegovom glasu bilo je nečeg što je mogla biti i tuga i amuze. Istina je jednostavnija od legendi. Koja je istina? Upitala je Maja, osjećajući kako joj se srce smiruje, ali i ubrzava istovremeno. Istina je da ste vi i vaš sin u opasnosti ovdje. Istina je da planina može biti okrutna prema onima koji je ne poznaju. I istina je da sam vam došao ponuditi pomoć, ako ju prihvatite. Maja je gledala u njegove oči, tražeći trag laži, trag nečega što bi joj reklo da bježi. Ali vidjela je samo umor koji je poznavala, žalost koja joj je bila bliska i nešto drugo. Odlučnost čovjeka koji je napravio izbor i neće se pokajati zbog njega. Zašto biste pomogli nama? Upitala je konačno. Jer neke stvari se čine zato što su prave. Bez pitanja. Bez očekivanja nagrade. I u toj rečenici Maja je čula odjek svog muža, njegovu filozofiju, njegovu vjeru, da postoji granica između dobra i zla i da se čovjek mora odlučiti na kojoj strani stoje. Možda se Alfa kralj stvarno pojavio iz tame planine. Možda ju je sudbina konačno pogledala blažim okom. Ili možda se sprema napraviti najveću pogrešku svog života. Poglavlje 3. mjesec se probio kroz oblake poput duše koja traži iskupljenje, bacajući srebrne pruge po planini koja je disala tišinom starijom od čovjeka. U toj svetlosti Alfa kralj više nije bio tek sjena. Postao je čovjek od mesa i krvi, ali čovjek koji je nosio težinu priča, koje se nikada neće u potpunosti ispričati. Maja je osjetila kako joj se dah steže u grudima, poput uzice koja se zatvalje oko srca. Pred njom je stajao muškarac koji je bio legenda pretvorena u stvarnost, čiji je glas putovao planinom poput eha drevnih ratova. Njegova prisutnost je menjala samu prirodu noći, kao da se planina savila pred njim, kao da su čak i zvijezde prestale dišati da ga slušaju. Ne bojte se mene, rekao je, a glas mu je bio grub poput kamena brusenog godinama kiše i vjetra. Bojte se onih koji dolaze iza vas. Te riječi su joj prodrle u kost, hlađe od planinske bure. Marko se trgnuo u njezinim rukama. Mali prstići se zakvačili za njezinu haljinu, kao da osjeća promjenu u zraku koji ih okružuje. Dijete nije razumjelo riječi, ali je osjetilo napetost koja se širila između odraslih poput paučine napete između grana. Kako znate da nas netko progoni? Upitala je Maja, a glas joj je drhtao poput vode na vjetru. Alfa kralj se približio korak bliže, a svjetlost mjeseca je otkrila crte njegova lica. Bio je možda 40 godina, možda 50. Godine su se gubile u dubinama njegovih očiju, koje su vidjele previše, zapamtile previše. Brada mu je bila prekrivena srećom, koja je govorila o danima provedenima na putu, a na čelu su se crtale linije, koje pričaju priče o odlukama koje nijedan čovjek ne bi trebao donositi. Jer poznajem planinu kao što poznajem svoj vlastiti dah, odgovorio je. Svaki korak ostavlja trag, svaki pokret remeti tišinu. Vi ste prošli ovuda poput olujna koja pokušava biti briz, a iza vas zastao je. Pogled mu se okrenuo prema tamnim konturama stabala.
Iza vas ide nešto što ne poznaje milosrđe. Maja je osjetila kako joj se koža naježila. Znala je da nije mogla krijiti sve tragove njihova bekstva, ali nada je bila da će planina progutati njihove stope, da će ih zaštititi poput majke koja krije dijete. Sada je shvatila koliko je bila naivna. Koliko ih ima? Upitala je. A pitanje joj je palo iz usana prije nego što je stigla razmisliti je li želi čuti odgovor. Dovoljno. Alfa kralj je skinuo ruksak s ramena. Pokret jednostavan i prirodan, ali koji je govorio o čovjeku naviknutom na život u divljini. Dovoljno da vas nađu ako ostanete ovdje. Marko je podigao glavicu i pogledao je u lice. Mama, ovaj čovjek je dobar? Upitao je dijete, a glas mu je bio tih poput šapta vjetra kroz lišće. Maja je gledala u Alfa kraljeve oči, tražeći odgovor na pitanje koje je bilo važnije od života i smrti. Vidjela je umor koji je poznavala, žalost koja joj je bila bliska poput vlastite kože, ali vidjela je i nešto drugo, čvrstinu koja se nikada neće saviti, odlučnost koja se nikada neće pokolebati. Bio je to pogled čovjeka koji je izgubio sve što se može izgubiti, ali je pronašao nešto vrijedno borbe u praznoj šupljini gdje je nekada bilo srce. Ne znam, odgovorila je iskreno, ali možda nemamo izbora. Alfa kralj je kimnuo, kao da je već očekivao taj odgovor, kao da je već vidio ovu scenu 1000 puta. Očajne žene s djecom koji moraju birati između neizvjesnosti i sigurne smrti. Izbor uvijek postoji, rekao je, ali ponekad su sve opcije loše, pa biramo onu koja nas neće uništiti najbrže. Iz ruksaka je izvukao nešto što je u mjesečevoj svjetlosti blistalo poput vode. Flašica. I nešto umotano u tkaninu. Kruh, možda. Ili sušeno meso. Maja je osjetila kako joj se želudac griči od gladi koju nije željela priznati pred djetetom. Jedite, rekao je, pružajući joj paket. Trebat će vam snaga za ono što dolazi. Ne možemo uzeti vašu hranu, rekla je Maja, ali ruke su joj se već protezale prema paketu. Dani bez pravog obroka učinili su svoje. Njena tijelo je govorilo glasnije od njezine ponos. Nije moja hrana. Ova planina daje onima koji je poštuju, uzima od onih koji je podcenjuju. Ja sam samo posrednik. Marko je osjetio miris kruha i zažmurkao je prema paketu. Maja je zatvorila oči, osjećajući kako joj se rešava posljednja nit njezine neovisnosti. Ali kad je otvorila oči i vidjela gladne oči svog sina, shvatila je da ponos ne vrijedi ništa ako dijete umre od gladi. Hvala, prošapnula je, primajući paket. Kruh je bio svjež, mirisuci na divlje bilje koje raste samo na planini. Ali zašto pomagate nama? Alfa kralj je sjeo na polomljeni kamen. Pokret spor, ali prirodan. Kao da je to njegovo mjesto. Kao da je oduvijek pripadao ovim ruševinama. Jer sam nekoć imao ženu i dijete. Te riječi su visele u zraku poput dima. Teške od značenja koje nisu žulele reći. Maja je osjetila kako joj se srce steže, prepoznajući ton koji dobro poznaje. Ton čovjeka koji govori o ljubavi koja više ne postoji. Što im se dogodilo? Upitala je tiho, gotovo šapćući. Isto što će se dogoditi vama ako vas ne odvedenom odavdje. Njegova oči su se zamagljene poput jezera prije oluje. Planina pamti sve svoje djece i sve svoje žrtve. Marko je zagrizao kruh i mrmljao od zadovoljstva. Mali prsti su držali hranu poput blaga, ali njegovi oči su ostali usredsređeni na Alfa kralja, proučavajući ga na način na koji samo djeca mogu, bez prejudika, bez straha, samo s čistom znatiželjem. Jeste li jak poput tate? Upitao je Marko, a pitanje je bilo toliko neočekivano da je Alfa kralj zaštao na pol pokreta. Tvoj tata je bio jači od mene, odgovorio je konačno. Bio je jak na načine koje ja nikada neću biti. Kako ste poznavali tatu? Nastavlja Marko, ignorirujući Majine pokušaje da ga ušutkam. Alfa kralj je pogledao prema horizontu gdje su se planine gubile u tami. Vaš otac je bio čovjek koji je vjerovao da se mogu promijeniti stvari koje ne bi trebalo postojati. Ja vjerujem da se neke stvari nikada neće promijeniti, pa samo čineom što mogu da zaštitim one koji to zaslužuje. Različite filozofije, prošapnula je Maja. Možda. Ili možda samo različiti načini nošenja s istim boli. Vjetar se promenio, donoseći miris koji nije bio prirodan. Dim možda. Ili nešto što gori na način na koji ne bi trebalo goriti. Alfa kralj je ustao naglo, svaki mišić napregnut poput žive opružene za bacanje. Vrijeme je da idemo, rekao je. Kako znate? Jer osjećam smrt kako se bliži. I ona nije selektivna u svojem apetitu. Maja je stala s Markom u rukama,
osjećajući kako joj se noge tresem od umora i straha. Kuda ćemo? Gdje može biti sigurnije od ovdje? Alfa kralj je pokupio ruksak jednim tečnim pokretom. Postoji mjesto dublje u planini. Skriveno. Tamo gdje samo oni koji poznaju drevne staze mogu ići. A kako znamo da nas nećete odvesti u zasjedu? On se okrenuo prema njoj, a u njegovom pogledu je bila tuča koja je mogla probiti kamene. Zato što da vas želim mrtvuje, bio bih vas ostavio ovdje da ih čekate. Logika mračna kao noć, ali nedvojbeno istinititi. Maja je kimnula, prihvatila svoju sudbinu koja je bila vezana za ovog muškarca, čije su tajne možda opasnija od neprijatelja koji ih progone. Dok su napuštali ruševine, Alfa kralj je zastao na trenutak i pogledao nazad. U mjesečevoj svitlosti, Maja je vidjela nešto što je moglo biti žalost na njegovom licu, možda sjećanje na neku drugu noć, neko drugo vrijeme kad je vodio majku i dijete kroz planinu koja ne prašta. Što će biti s onima koji nas prate? Upitala je. Oni će naći prazne ruševine. I onda će saknati da planina već ima svoje planove za njih. I dok su koračali u tamu, koja se činila manje prijeteća uz Alfa kralja pored njih, Maja je osjetila kako se nešto mijenja u njoj. Prvi put otkad je počela bježati, osjećala je da možda, samo možda, neće umrijeti na ovoj planini. Ali vožda koji je čuva, možda nosi veće opasnosti od onih od kojih bježi. Planina je ušutkala svoje glasove dok su nestajali u njezinim dubinima, ali mjesec je nastavio svjetliti na put koji je povodao prema neizvjesnosti, koja je možda bila nada pretvorena u čini. Poglavlje 4 planina je disala oko njih poput žive stvari, čiji je puls bio stariji od ljudskog pamćenja. Svaki korak je odjekivao kroz tišinu što se lijepila za kožu poput hladne vlage, svaki dah je ostavljao trag u zraku što se činio gušći, teži, kao da sama priroda testira njihovu odlučnost. Maja je koračala iza Alfa kralja, držeći Marka u rukama koje su se tresle ne samo od umora, već od nečega što nije mogla imenovati. Osjećaja da se nalazi na rubu svijeta, gdje se pravila mijenjaju, gdje se sudbine prekrajaju po volji viših sila. Staza koja je bila staza prestala je postojati. Alfa kralj je vodio ih kroz šumu gdje su stabla rasla poput čuvara drevnih tajni. Njihove grane su se isprepletale iznad glava, stvarajući krov od lišća i sjena što su plesali u mjesečevoj svjetlosti. Marko je ušutkao, ali njegovi mali prsti su se zakopavali u majnu odjeću svaki put kada bi vjetar zašuštao listovima ili kada bi se negdje u daljini čulo škrgutanje kamenja koji se otkotrljava s visine. Kako znam te put? Upitala je Maja, a glas joj je bio tih kao molitva izgovorena u tamnom kutu kapele. Alfa kralj nije zastao, ali je okrenuo glavu dovoljno da mu mjesečeva svjetlost oživi profil koji je bio klesa od kamena i žalosti. Planina govori onima koji znaju slušati. Svaki kamen pamti korake koji su prošli preko njega. Svako stablo čuva glasove onih koji su tražili skrivanje u njegovoj sjeni. Njegovi koraci su bili sigurni kao molitva. Svaki pokret prirodan poput vode koja teče niz stijenu. Gledajući ga, Maja je razumjela da ovaj čovjek nije samo poznavao planinu. On je bio dio nje, urastao u njezinu suštinu poput korijena, koji se protežu duboko u zemlju, tražeći hranu za opstanak. Koliko dugo živite ovdje? Upitala je, a pitanje je izletjelo iz nje prije nego što je uspjela razmisliti hoće li odgovor biti nešto što želi čuti. Dovoljno dugo da znam da vrijeme na planini teče drugačije nego u dolinama. Dovoljno dugo da se naučim razlikovati sjene koje su rođene od straha od onih koje su rođene od stvarnih prijetnji. Marko je podigao glavicu i zagledao se u Alfa kraljevo lice. Jeste li vidjeli duhove? Upitao je dijete onim posebnim tonom kojim djeca postavljaju pitanja koja odrasli smatraju naivnim, a koja su u stvarnosti najdublji. Alfa kralj se konačno zaustavio. Stao je ispod visokog smreka čiji je vrh nestajao u tami, a njegova sileta je postala još jedna sjena među sjenama. Ali kad se okrenuo prema Marku, njegovo lice je bilo nježno na način koji je skoro slomio Majino srce. Da, mali čovječe, vidio sam duhove, ali duhovi nisu ono što mislimo da su. Nisu transparentne figure koje vrludaju kroz noć. Duhovi su sjećanja koja ne znaju umrijeti. Emocije koje su se ukorijenile tako duboko da su postale dio krajolika. Maja je osjetila kako joj se dah zaustavlja u grlu. Bilo je nešto u načinu na koji je to rekao. Nešto što je govorilo o osobnom iskustvu s gubicima koji ostavljaju trajne ožiljke na duši. Tata je duh? Upitao je Marko. A pitanje je bilo toliko čisto, toliko nevezano za sve ono što ga čini bolnim,
da je Alfa kralj morao zatvoriti oči na trenutak. Tvoj tata živi u svakom hrabrom dijelu koje činiš, u svakom trenutku kada pokazuješ dobrotu umjesto okrutnosti. To je jedina vrsta besmrtnosti koja zaista postoji. I tada se nešto promijenilo u zraku između njih, kao da su riječi bile ključ koji je otključao vrata, koja su bila zatvorena otkad su se prvi put sreli. Maja je osjetila kako se neka napetost koju nije ni shvatila da nosi otpušta iz njezinih ramena. Kako se zvala vaša žena? Upitala je tiho, skoro šapćući, jer je neko duboko znanje u njoj govorilo da je ovo pitanje koje može promijeniti sve. Alfa kralj je krenuo dalje, ali njegovi koraci su postali sporiji, teži, kao da nosi teret koji postaje gori svacijim korakom. Zvala se Lena. Imala je smijeh koji je mogao ušutkati planinske bure i ruke koje su mogale umiriti najdivlje rane. A dijete? Mila, 3 godine, kao vaš Marko. Imala je naviku da bere cvijeće za majku svako jutro, čak i kad je kiša padala. Tišina koja je uslijedila bila je drugačija od svih tišina koje su do tad dijelili. Bila je puna boli koja se prepoznaje, puna razumijevanja koje se ne može objasniti riječima. Maja je shvatila zašto je Alfa kralj pojavan u njezinom najtamnijem trenutku, zašto je njegova pomoć imala okus tuge koji se nikada neće potpuno isprati. Što se dogodilo? Upitala je, premda je dio nje već znao da će odgovor biti nešto što će je promijeniti zauvijek. Isti oni koji progone vas ubili su njihov, iz istog razloga, jer sam se uspio pobuniti protiv njihove volje, jer sam rekao ne kada su očekivali da ću reći da. Marko se uspravio u Majinim rukama i pogledao Alfa kralja direktno u oči. Zašto ih niste spasili? Pitanje je bilo surovo u svojoj nevinosti, izrečeno bez razumijevanja koliko boli može nositi. Ali Alfa kralj ga nije odbacio. Umjesto toga, zastao je ponovno i čučnuo ispred djeteta, stavljajući se na njegovu razinu. Jer nisam bio dovoljno jak, jer nisam bio dovoljno brz, jer sam učinio izbor koji se pokazao pogrešan, a kad sam to shvatio, bilo je prekasno. Ali sada ste jaki? Upitao je Marko. Sada znam da snaga nije u tome što možeš učiniti sam. Snaga je u tome što si spreman učiniti za one koje voliš. I ponekad, to znači prihvatiti pomoć od onih koji razumiju tvoju bol. Maja je osjetila kako joj se oči pune suzama, koje nije htjela pustiti. Prepoznala je sebe u njegovima riječima. Prepoznala je borbu između ponosa i očaja, između žudnje za neovisnošću i potrebe za vezanosti s drugim ljudskim bićima. Krenuli su dalje kroz šumu koja je postajala gušća, primitavnija, kao da putuju unazad kroz vrijeme prema nekom mjestu koje predate s modern svijet. Grane su se spuštale niže, prisiljavajući ih da se savijaju, da prilagođuju svoje tijela ritmu planine koja ne čini kompromise. Kamo nas vodite? Upitala je Maja, nakon što su prošli pored potočića, čija je voda odjekivala poput srebrnih zvona. Na mjesto gdje sam naučio da postoje stvari vrijednije od osvete. Na mjesto gdje sam shvatio da ponekad sprječavanje tragedije vrijedi više nego kažnjavanje onih koji je uzrokuju. Njegov glas je bio hipnotičan u svojoj tišini, pun onih vrsta istina koje se uče samo kroz patnju koja te skoro slomi. Maja je shvatila da putuju ne samo kroz fizički prostor, već i kroz krajnje emocionalni, da svaki korak odvaja ih dalje od žene i majke koja je bila, približavajući je nekoj verziji sebe koja još nije postojala. Boli vas što pomagate nama umjesto da idete za onima koji su ubili vašu obitelj? Upitala je, a pitanje je izletilo iz neke dublje mudrost koju nije znala da posjeduje. Alfa kralj je stao tako naglo da ga je skoro naletjela. Okrenuo se prema njoj, a u mjesečevoj svjetlosti suvo lice je bilo maska od sjeta i odlučnosti. Svaki dan mog života, rekao je tiho, ali naučio sam da osveta hrani samo sebe. Zaštićivanje nevine produt nešto van sebe, nešto što vaša žena i dijete prepoznao bi. I tada je Maja razumjela. Alfa kralj nije bio samo njen spasilac. On je bio čovjek koji pokušava spasiti sebe kroz spašavanje drugih. Čovjek koji je pronašao smisao u tome da postane živi simbol nade za one koji su izgubili sve. Marko je zaspao u njačinim rukama, umoran od hoda i sigurnosti koju je osjetio u prisutnosti ovog tajanstvenog muškarca. A Maja je koračala dalje kroz noć koja je prestala biti toliko tamna, vođena od čovjeka čiji je vlastit teret, čini ga sposobnim razumjeti težinu njezina. Planina je nastavila disati oko njih, ali sada je njen dah bio topliji, blažiji, kao da je i ona prepoznala nešto vrijedno zaštićivanja u ovoj maloj procesiji,
koja prolazi kroz njezine drevne staze prema nekom obliku iskupljenja koji možda postoji na drugoj strani noći. Poglavlje 5 zora je dolazila poput krvi koja se razlijeva po nebu, crvena i zlatna, noseći sa sobom obećanja koja se nikada neće održati. Planina je mijenjala svoje lice s prvim zrakovima sunca, otkrivajući duboke klance i oštro stijene koje noću nisu postojale. Kao da se teren prekrajao prema volji nevidljivih sila, koje su starije od ljudskog pamćenja. Maja je hodala u polusvijesti umora koji se slijeplio za njezinu kožu poput mokre odjeće. Svaki korak je bio borba protiv gravitacije koja ju je vukla prema zemlji, protiv teškoće vlastnog tijela koje je već 3 dana hranila samo željom da preživi. Marko je spavao u njezinim rukama. Njegova mala glavica je počivala na njezinom ramenu, a topao dah mu je grlio njezin vrat, poput najnježnijeg blagoslova. Alfa kralj se zaustavio na rubu litice, koja se protezala ispred njih kao razderotina u srcu svijeta. Dolje, možda 100 metara ispod njih, krila se dolina obavljena maglom, koja se vrtložila poput duhova koji tanje pod prvim zrakovima sunca. Kroz tu maglu probijale su se siluete stabala, crne i misterične, kao da dolina krije tajne koje se mogu otkriti samo onima dovoljno hrabrima da se spuste u njezine dubine. Ovdje se završava laki dio putovanja, rekao je Alfa kralj, a glas mu je bio tih poput vjetra koji šapće kroz stijene. Njegova siluta se crtala protiv neba, koje se barvalo nijansama ružičaste i zlatne, čineći ga još misteričnijim, još manje stvarnim. Maja je prišla rubu oprezno, osjećajući kako joj se vrti u glavi od visine i umora. Kako ćemo doći dolje? Postoji staza. Stara, opasna, ali prohodna. Koriste je samo oni koji stvarno poznaju planinu i oni koji nemaju izbora. Njegove riječi su visele u zraku poput prijetnje umotane u obećanje. Maja je shvatila da se njezina sudbina ponovno mijenja, da svaki korak dalje znači sve veću ovisnost o ovom čovjeku, čiji su motivi još uvijek zavijeni u tamu. Ali alternativa, zaustaviti se, stati, predati se, više nije opcija. Marko je bio razlog zašto mora nastaviti. Razlog zašto mora vjerovati da postoji budućnost na drugoj strani ovog trenutka. Zašto ovo radite? Upitala je, a pitanje je izletjelo iz nje poput uzdaha, koji je predugo čekao da bude izrečen. Ne govorite mi o pravdi ili o tome što je ispravno. Govorite mi istinu. Alfa kralj se okrenuo prema njoj, a njezina oči su se susreli s onim dubljim od planinske noći. U tom pogledu vidjela je nešto što je prepoznala. Otuđenost čovjeka koji se bori s vlastitim duhovima, težinu sreće koja se nikada neće potpuno iscijeliti. Jer vidim svoju Lenu u vama, rekao je konačno, a glas mu je bio grub poput kamenja koji se trlja o kamen. Vidim svoju Milu u vašem djetetu. I možda, ako uspijem spasiti vas, nešto od njih neće umrijeti sa mnom kad dođe moje vrijeme. Iskrenost je bila sirova, bolna, kao rana koja se otvara svaki put kada je dotakneš. Maja je osjetila kako joj se nešto lomi u grudima. Ne tuga, već neko dublje prepoznavanje. I ona se borila s duhovima. I ona je htjela da njezina ljubav prema Ivanu ostane živa kroz nešto konstruktivno, nešto što će dati smisao gutama, koji inače postaju jednostavno besmislena tragedija. Ima li neki drugi razlog? Upitala je, jer je osjetila da iza njegovih riječi postoji još jedan sloj istine, nešto tamnije i složenije. Alfa kralj je zastao, a za trenutak mu se lice prosvjetlilo poput djeteta uhvaćena u laži. Imam dugovanja prema ljudima koji su me izdali kada je trebalo štititi moju obitelj. Možda je ovo način da ih platim. Osveta? Ne, nešto drugačije. Nešto što se dogodit kad je osveta postala prespora, preslabašna da zadovolji želju, moć i potrebu za značenjem. Marko se probudio u njegezama rukama, mrmljajući nešto o domu i o ocu, čiji je glas sanjao. Maja je spustila pogled na svoje dijete, na lice koje je bilo kopija Ivanovog, ali umanjeno na dječje proportions, i srce joj se razbila nanovo, kako se razbija svaki put kada shvati koliko je njena sadašnja stvarnost daleka od one u kojoj su sanjali da će odrastati. Gdje je tata? Upitao je Marko, a pitanje je bilo rutinsko, dnevno, postalo je dio njegova jutarnjeg rituala. Tata čuva nebo, odgovorila je automatski, ali ovaj put su riječi imale drugačiji okus. Možda jer je Alfa kralj slušao, možda jer je njegova prisutnost učinila priču stvarnijom, manje kao laž kojom utješuje dijete. Alfa kralj se čučnuo pokraj njih, spustivši se na Markovu razinu.
Tvoj tata je bio dobar čovjek, mali čovječe. Poznavao sam ga dovoljno dobro da znam da se borio za ono što je mislio da je ispravno. Jeste li se borili skupa? Upitao je Marko, a njegove oči su blistale znatiželjem koja je bila preispitujonca za dijete od 3 godine. Na neki način, da. Borili smo se za istu stvar, samo na različite načine. Maja je osjetila potrebu da prekine razgovor prije nego što Alfa kralj kaže nešto što će Marku biti teško razumjeti ili što će joj otvoriti rane koje pokušava držati zatvorene. Ali dijete je nastavljalo pitati, zašto je tata umro? Tišina. Duga. Teška tišina tijekom koje je Maja čula svoj vlastiti otkucaj srca i vjetar koji je šaptao kroz stijene i daleko, mnogo dalje, zvuk koji je mogao biti ptica ili mogao biti nešto meneskeog što dolazi po njih. Ponekad dobri ljudi umiru, jer se svijet još nespreman za njihovu dobrotu, rekao je Alfa kralj konačno. Ali to ne znači da trebamo prestati biti dobri. Znači da trebamo biti još jači. Marko je kimno, kao da je razumio više nego što his godine dopuštaju. Možda je razumio. Možda djeca koja prežive tragedije razviju vrstu mudrosti koja inače dolazi tek s godinama bol. Dok su počeli silaziti po strmoj stazi koja se vijugala dolje prema dolini, Maja je osjetila kako se nešto mijenja u dinamici između njih troje. Više nisu bili strangers povezani samo nuždom. Postali su nešto što nalikuje obitelji, koliko god ta riječ bila složena i puna kontradikciji. Alfa kralj je išao prvi, provjeravajući svaki kamen, svaki korak, osiguravajući da je staza sigurna. Njegova pažnja prema njihovoj sigurnosti bila je apsorbirana, gotovo majčinska u svojoj intenzitetu. Maja je hodala iza njega, držeći Marka, osjećajući kako joj snaga postupno vraća s obljećanjem da će možda biti sve u redu. Ali staza je bila iznimno opasna. Kamenje se otkotrljelo pod njihovim stopama, padajući u dubinu doline s glasom koji se širio poput eho u katedrali. Jedan pogrešan korak i sve bi se završilo. Ne dramatično, ne herojski, već jednostavno i okrutno. Čvršće se držite, rekao je Alfa kralj, kada je staza postala posebno sužena. Planina testira one koji je traže skloništa. Ako pokažemo strah, ona će osjetiti slabost. A što ako jesmo slabi? Upitala je Maja. Glas joj je bio napregnut od koncentracije, potrebno je da se fokusira na stazu umjesto na provaliju ispod njih. Tada pretvaramo da nisam, dok se pretvaranje ne postane stvarnost. Njegov odgovor je bio praktičan, očajan na svoj način, ali i pun mnogog zdravog razloga koji je trebao. Ponekad se snaga nalazi ne u tome što stvarno osjećaš, već u tome što si spreman činiti usprkos tome što osjećaš. Poluvrijeme silaska, staza se nagle proširila i postala manje strma. Dolazili su bliže dnu doline, a magla koja je okruživala područje počela je rediti, otkrivajući krajolik koji je bio suroviši i primitavniji od svega što je Maja do tad vidjela. Stabla su bila starija, veća, njihovi prešeci toliko široki da bi trebalo 10 ljudi da ih zagrle. Mahovino je prekrivalo sve, stvarajući zeleni sagdrag koji je činio svaki korak tihum, svaki pokret mjestem. Bilo je to mjesto izvan vremena, sanctuary, gdje su se drevne sile još uvijek poštovale. Ovdje je sigurno, upitala je Maja, jer je mjesto imalo atmosfera koja je bila istovremeno umirujuća i pomalo uznemirujuća. Sigurno koliko može biti mjesto na zemlji, odgovorio je Alfa kralj. Ova dolina je sveta za one koji poznaju stare običaje. Oni koji dolaze ovdje s lošim namjerama obično ne odlaze. To nije baš ohrabrujuće, ali vama neće ni šheta. Vaše srce je čisto. Vaša domena je jednostavan. Želite zaštititi svoje dijete. Dolina poštuje takve motive. I dok su koračali dublje u dolinu, koja je osjećala kao prirodni hram, Maja je shvatila da njezina putovanje s Alfa kraljem nije samo fizičko. Bilo je to putovanje kroz vlastite strahove, kroz vlastite definicije snage i slabosti, przez vlastite shvaćanje što znači biti majka koja mora biti i zaštitnik. Marko je bio budan sada, njegovi oči veliki dok je gledao oko sebe s čuđenjem koje samo djeca mogu imati. Mama, ovdje žive vile, upitao je. Možda, Anđele, odgovorila je, a ovaj put nije bila laž. U ovom mjestu sve je bilo moguće, čak i nada. Alfa kralj ih je voziklio prema središtu doline, gdje je između ogromnih stabala stajala kuća. Ne, nije bila kuća. Bila je strukturu koja je izrasla iz same zemlje, kao da je planina odlučila napraviti prostor pentru one koji su je zaslužili.
Zidovi su bili od kamena i zemlje, pokrov od granja koje se prirodno prepletalo, a sve je bilo toliko u harmonijom s okolišem da je bilo teško reći gdje završava priroda, a počinje ljudsko stvaralaštvo. Dobro došli u moj dom, rekao je Alfa kralj, a glas mu je bio drugačiji ovdje, topliji, kao da ovo mjesto vraća nešto od njegove izgubljene ljudskosti. I odjednom Maja je shvatila da nije samo našla zaklon. Našla je mjesto gdje možda može ponovno početi učiti što znači biti cijeli čovjek, a ne samo preživjeli fragment onoga što je nekada bila. Poglavlje 6 jutro se rađalo poput prvog daha novorođenčeta, nježno i puno obećanja koja se još nisu naučila biti razočarana. Sunčevi zraci probijali su kroz krošnje stabala koja su čuvala dolinu kao drevni stražari, stvarajući zlatne mozaike na zemlji prekriveno jutarnjom rosom. Svaka kap vode bila je mala leća koja je lomila svjetlost na tisuće minijaturnih dugina, kao da je sama priroda odlučila slaviti njihov opstanak. Maja je sjedila na kamenom pragu Alfa kraljeve kuće, osjećajući kako joj se koža polako zagrijava pod prvim zrakovima dana, koji se više nije činio kao neprijatelj. Njezine ruke, još uvijek ogrebane i žuljaste od bijega kroz planinu, počivale su u krilu dok je gledala Marka kako istražuje novi svijet koji se širio pred njim poput neograničene mogućnosti. Dijete je trčalo kroz travu koja mu je sezala do koljena, a svaki korak ostavljao je trag u rosnoj vlažnosti koji se blistao poput srebrnih kovanica bačenih na zeleni baršun. Njegov smijeh se dizao prema nebu poput ptičjeg pjeva, čist i spontan, nošeći u sebi odjek sreće za koju je Maja mislila da je nestala zauvijek s Ivanovom smrću. U tome zvuku otkrivala je fragment svoje vlastite duše koji je bio sahranjen pod slojevima straha i očaja. Dio nje koji je još uvijek vjerovao da je život nešto više od pukog preživljavanja. Alfa kralj je izašao iz sjene kuće noseći 2 zdjelice drvene kave koja je mirisala na divlje bilje i planinski med. Njegov korak bio je tih kao kretanje mačke koja hoda preko svježeg snijega, ali u njemu se osjećala sigurnost koja je dolazila s poznavanjem svake pjedi zemlje na kojoj stoji. Presio je pokraj nje bez riječi, jer su njihovi razgovori evoluirali daleko iznad potrebe za stalnim govorom. U tišini koja se širila između njih, postojala je vrsta intimnosti koja se nije temeljila na strasti ili romantici, već na dubljoj vezi, razumijevanju boli koje se nije moglo objasniti riječima. Sanjate li ih? Upitala je Maja tiho. Glas joj se stapao s jutarnjim šapatom vjetra kroz lišće. Alfa kralj je zastao se s djelicom na pola puta prema ustima. Svaku noć, rekao je, a njegovi glas je bio hrpav poput kamenja kojeg je voda polirala godinama. Lena još uvijek sprema doručak u mojim snovima. Mila još uvijek trči prema meni kada se vratim s lova. Onda se probudim i shvatim da je to jedino mjesto gdje su još žive. Maja je kimnula, prepoznajući tu vrstu čežnje koja može razderati dušu. Ivan me još uvijek poziva iz druge sobe. Čujem njegov glas kako pita Marka želi li čuti priču prije spavanja. A onda se sjetim da priče sada moram pričati ja. Između njih se raširila tuga koja je bila poveznica. Most sagrađen od zajedničke patnje, preko kojeg su mogli prići jedno drugome, bez straha od nerazumijevanja. Bili su to ljudi koje je život nauči da sreća nije stanje koje se može uzeti zdravo za gotovo, već dragocjen dar koji treba cijeniti u svakom trenutku kada se pojavi. Marko je dotrčao k njima držeći u ruci nešto što je pronašao među korijenjem velikog hrasta. Bila je to mala drvena figurica, isklesana s tolikom pažnjom da je svaki detalj bio vidljiv. Ptica u letu, krila raširena, kao da pokušava obuhvatiti cijeli svijet. Drvo je bilo uglačano godinama dodirivanja, obojeno zlatno s međim tonovima, koji su pričali priču o rukama koje su je voljele. Pogledajte što sam našao. Uzviknuo je Marko, a oči su mu se svetkale poput zvijezda koje su se upravo naučile sijati. Je li to prava ptica? Alfa kralj je uzeo figuricu u svoje velike ruke, čija je svaka linija pričala priču o radu, o borbi, o stvarima izgubljenima i stečenima. Njegovi prsti su klizili preko drveta s nježnošću, koja je bila u oštroj suprotnosti s okrutnosti, koja se često vidjela u njegovim očima kada je govorio o prošlosti. Ovo je napravila moja mala Mila, rekao je, a glas mu se prelomio poput grančice pod težinom snijega. Bila je tek godinu dana starija od tebe kada se naučila držati nož. Voljela je ptice jer je govorila da one znaju sva mjesta gdje je nebo najpljavlje. Tišina koja je uslijedila bila je sveta na način koji se rijetko doživljava.
Trenutak kada se granice između prošlosti i sadašnjosti brišu, kada se mrtvi vraćaju kroz sjećanja koja su jača od vremena. Maja je osjetila kako joj se srce steže, ali ovaj put to nije bila bol razaranja, već nešto dublji. Bol ozdravljenja, bol rasta, bol prihvaćanja da su oni koje volimo dio nas, postaju na načine koji nadživljavaju smrt. Možete li me naučiti napraviti jednu za mamu? Upitao je Marko, njegov glas ozbiljan kao molitva. Alfa kralj je pogledao prema Maji, a u njegovim očima vidjela je borbu između sjećanja koja bole i želje da prenese nešto pozitivno dalje. Bila je to bitka između čovjeka koji je bio i čovjeka koji bi mogao postati, između prošlosti koja ga drži za grlo i budućnosti koja poziva da koraka naprijed. Mogu, rekao je konačno, ali učit ćemo pomalo. Drvo govori svojom tišinom, a mi moramo naučiti slušati prije nego što možemo nešto stvoriti. I dok je jutro napredovalo prema podnevu, Maja je gledala kako se između Alfa kralja i Marka razvija nešto prekrasno i fragmentarno, prenošenje mudrosti s jedne generacije na drugu, stvaranje veza koje će nadživjeti sve one koji ih stvaraju. Alfa kraljeve ruke vodile su Markove male prste kako bi razumio jezik drveta, kako bi osjećao srce svakog komada koji dodiruje. Prva lekcija, objašnjavao je Alfa kralj, nije u rezanju ili oblikovanju. Prva lekcija je u poštovanju. Svako stablo ima dušu. Svaki komad drva ima priču. Naš posao nije nametnuti im našu volju, već pronaći ono što već živi u njima i pomoći mu doći na površinu. Marko je slušao s intenzitetnošću koja je bila rijetka kod djece njegova uzrasta, his male oči fokusirane na svaki pokret, svaku riječ, svaki dah koji je Alfa kralj potrošio na njegovu edukaciju. U toj pozornosti Maja je vidjela odjek Ivana, istu žeđu za znanjem, istu potrebu da razumije svijet kroz rad vlastitih ruku. Dok je dan prolazio, Alfa kralj je počeo pokazivati Maji stvari koje je trebala znati za preživljavanje u ovoj dolini, koja se činila poput sanktuarija odsječenog od ostatka svijeta. Učio ju je razlikovati jestive biljke od onih koje mogu biti opasne. Pokazivao joj je kako prepoznati tragove životinja, kako čitati znakove vremena u načinu na koji se kreću oblaci preko vrešaka stabala. Zašto mi pokazujete sve ovo? Upitala je dok su hodali stazom koja je vodila prema izvoru, čija je voda bila najčišća koju je ikada kušala. Jer želim da budete slobodni, odgovorio je. Želim da vaša sigurnost ne ovisi o meni ili bilo kom drugom čovjeku. Želim da znate da možete sami sebe zaštititi i svoje dijete, bez obzira što life donese. Njegova riječi su se ukorijenile u njoj poput sjemena posađenog u plodno tlo. Shvatila je da ju ne uči samo preživljavanju, uči ju životu. Učiti ju je kako biti potpun čovjek, a ne samo duh koji se kreće kroz svijet bez korijena, bez smjera, bez snage. A što s vama? Upitala je. Gdje je vaš dom u svemu ovome? Alfa kralj je zastao pokraj izvora i pogledao se u vodu koja je bila toliko bisra da je mogao vidjeti svaki kamen na dnu. Prvi put otkad su mi ubili obitelj, rekao je polako. Osjećam da možda postoji razlog zašto još uvijek dišem. Možda je moj dom ovdje, s vama. Pomaže novoj obitelji da raste na temeljima koje neće početi s tragedijom. Njegove riječi su joj probole srce poput toplih zraka sunca koji produžbu kroz olujne oblake. Shvatila je da se između njih dogodilo nešto što se ne može uklopiti u jednostavne kategorije. Nije to bila ljubav u tradicionalnom smislu. Nije bila samo praktična povezanost. Bilo je to nešto novo, nešto što se nije imalo ime, ali što je imalo snagu da izlješći nove živote iz ruševina starih. Kada su se vratili kući, našli su Marka kako spava u travi, mala ruka mu je i dalje držala drvenu figuricu ptica, koju je Alfa kralj bila isklesao davno za svoju kćer. U toj slici, dijete koje spi obavčeno mirom, držeći u ruci poveznicu s drugčim djetetom koje više nije između živih. Maja je vidjela simboliku koja je bila istovremeno bolna i prekrasna. Hoće li ostati ovdje? Prošapnula je Alfa kralj. Maja je gledala svog sina, kako mu se prsa diže i spuštaju u ritmu sna koji ne poznaje noćne more. Dokud god budemo sigurni, dokud god bude naš dom. A onda ćemo biti dovoljno jaki da odlučimo što želimo. Bez straha, bez očaja. Jednostavno zato što želimo. Alfa kralj je kimno, kao da je razumio da se u toj jednostavnoj rečenici krije sve ono što čini život vrijedan življenja. Mogućnost izbora, mogućnost stvaranja vlastite sudbine umjesto da budeš žrtva tuđih odluka.
Dok je večer polako spuštala svoje krilo nad dolinom, troje njih sjedilo je oko vatre, čiji je plam plješao poput jezika koji pričaju priče na jeziku, koji razumiju samo oni koji su preživjeli dovoljno da cijene jednostavne trenutke mira. Marko je zaspao u Majinim rukama, a Alfa kralj je nastavio rezbariti. Njegove ruke stvarale su oblike koji su postojali negdje između sjećanja i nade. Hvala, prošapnula je Maja, a riječ je nosila težinu svega što se nije moglo reći. Za što? Što ste mi dali priliku da ponovno vjerujem da možemo biti više od naših najgorih trenutaka? Alfa kralj je podigao glavu od svog rada i pogledao ju, a vatrata se odražavala u njegovim očima poput zvijezda koje su naučile svjetliti nakon dugih godina tame. Vi ste meni dali priliku da vjerujem da možda postoji oproštenje za one koji nisu stigli biti heroji u Tinu kada je to bilo najpotrebnije, rekao je. Možda je to jedini način na koji mrtvi mogu stvarno počivati u miru, da među živima nastavi postojati ljubav. I dok su vatara tinjala, a dolina njiha obgrlila poput majke koja čuva dijete, Maja je znala da je njihova priča tek počela, jer ponekad se iz najtamnijih šuma rađaju najsvjetlija jutra. Ponekad se iz najvećih gubitaka rađa najveća mudrost. I ponekad, ako ste dovoljno hrabri da vjerujete da zaslužujete sreću, planina će vam darovati dolinu gdje možete ponovno naučiti kako živjeti. Dragi gledatelji, dotjekli smo do kraja ove emotivne priče o preživljavanju, gubitku i ponovnom pronalaženju nade u srcima hrvatskih planina. Majina putovanja s Markom od očaja do novog početka pokazuje da čak i u najtamnijim trenucima možemo pronaći snagu za gradnju nečeg prekrasnog. Ako vas je ova priča dirnula, ako ste osjećali svaki korak njihovog putovanja kroz planinu prema novom domu, molimo pretplatite se na naš kanal. Vaša podrška omogućava nam da nastavljamo dijeliti emotivne priče koje istražuju dubinu ljudskog iskustva, ljubavi i nade. Kliknite zvončić za obavijesti kako ne biste propustili buduće priče koje će vas odvesti na nova putovanja kroz srce i dušu. Svaka pretplata znači da možemo nastaviti pričati priče koje mijenjaju perspektivu i griju srca. Hvala što ste proveli ovo vrijeme s nama. Do sljedeće priče, živite, volite i nikada ne gubite nadu.